Najednom se predamnom pruži lijepo uređen cvjetnjak. Bilo u njemu mnogo na hiljade cvjetova. I nisam vjerovao svojim očima. Svi su oni bili jako slični mojemu cvijetu. Dobar dan! Dobar dan, dobar dan, Dobar dan! dobar dan, Dobar dan! Dobar dan! Tko ste vi? mi smo ruže, ruže, mi smo ruže, ruže. A ja sam vjerovao da sam bogat. Da je moja ruža jedinstvena. A u stvari imao sam jednu običnu ružu. Ovdje ima na hiljade istih takvih ruža. Kakav plač, kakve suzice, a baš ni za što. Tko si ti? Ja sam lisica. Dođi bliže da se igramo. Tako sam sam i žalostan. Ne mogu, nisam pripitomljena. Što to znači pripitomljena? Ti nisi odavde, vidi se odmah. Što tražiš ovdje? Ljude. Ljude? Oni imaju puške i love, to mi ide na živce. Osim toga oni love kokoške, to im je jedino zanimljivo. I ti tražiš kokoške? Ne, tražim prijatelje. Što to znači pripitomiti? To je nešto gotovo zaboravljeno. To znači uspostaviti odnose. Odnose? Pa da. Evo, ti si za mene sada dječak kao i tisuće takvih. I ja te ne trebam, ni ti mene. Ja sam za tebe samo lisica kao i tisuće takvih. Ali ako me pripitomiš, ti ćeš za mene postati jedini na svijetu. I ja za tebe. Počinjem razumijevati. Imam jednu ružu. Mislim da me ona pripitomila. Može biti, svašta ima na toj zemlji. Ne na zemlji. Na nekom drugom planetu? Da. Ima li tamo lovaca? Zanimljivo. A kokošaka? Ne njih. Ništa nije savršeno. Moj život je pomalo jednoličan. Ja lovim kokoške, ljudi love mene. Sve su kokoške slične jedna drugoj, svi su ljudi slični jedan drugome. Pomalo se dosađujem. Ali ako me pripitomiš, moj će život prosjati suncem. Kako to? Tako. Šum tvojih koraka počet ću najednom razabirati u šumu tisuće koraka. Što više, to će za mene postati glazba. Pogledaj polje žita. Ja ne jedem žito. Za mene ono beskorisno i ne podsjeća me ni na što. Ali ti imaš zlatnu kosu. Ako me pripitomiš, dogodit će se nešto neobično. Žito će postati zlatno. Uvijek će me sjećati na tebe. I ja ću voljeti šapat vjetra u žitnom klasju. Ako hoćeš, pripitomi me. Rado, ali nemam vremena. Htio bi naći prijatelje i još mnogo toga upoznati. Upoznaje se samo ono što smo pripitomili. Ljudi više nemaju vremena da bilo što upoznaju. Kupuju gotove stvari u trgovinama, ali trgovina prijatelja nema. Zato ljudi više i nemaju prijatelja. Ako hoćeš prijatelja, pripitomi me. Kako? Strpljivošću. Najprije ćeš sjesti malo podalje, baš kao sada. Ja ću te promatrati krajičkom oka. Pss, pss, ne govori. Govor je izvor svih nesporazuma. Onda ćeš doći malo bliže. Još bliže. I napokon sasvim blizu. Sada smo prijatelji. Da. A kada dođe čas rastanka, zaplakat ću.
Nisam te htio ražalostiti. Sama si htjela. Eto, sve ti to nije donijelo nikakve koristi. Naprotiv, sjeti se zlatna žita. Pogledaj ruže i vidjet ćeš da je tvoja ruža jedina na svijetu. Za rastanak, evo ti mog poklona. Šapnut ću ti jednu tajnu. Vrlo je jednostavna. Samo se srcem daleko vidi. Bitno je nevidljivo za oči. Ljudi su je zaboravili, ali ti ne smiješ. Jer zauvijek si odgovoran za ono što si pripitomio. I za svoju ružu? I za svoju ružu. S Bogom, netko dolazi. Bježim!